Još u kolovozu ove godine Općinsko državno odvjetništvo u Dubrovniku pokrenulo je postupak protiv poduzetnika Dragana Grubišića, kojemu je tad određen i istražni zatvor. Tereti ga se za počinjenje više kaznenih djela od iznude do lihvarskih ugovora. U rujnu su iz DORH-a dali prijedlog za produljenje istražnog zatvora, što je sudac istrage odbio, a Grubišić je pušten na slobodu. DORH je uložio žalbu na tu odluku, no ista je odbijena. Početkom ovog mjeseca, točnije 9. listopada, Općinskom državnom odvjetništvu dostavljena je nova kaznena prijava, također protiv Grubišića zbog kaznenih djela sličnih prethodnima. Točnije sumnjiči ga se da je u 4 navrata u nakani stjecanja znatne protupravne imovinske koristi, koristeći financijske probleme druge osobe koja je ujedno i odgovorna osoba trgovačkog društva, počinio kazneno djelo lihvarskog ugovora. Navodno je Grubišić tijekom 2019. ali i ove 2020. oštećeniku davao zajmove uz visoke kamate. Tog 9. listopada DORH je donio rješenje o proširenju istrage protiv okrivljenika, a policijski službenici tada ga nisu uspjeli pronaći na adresi prebivališta. Osumnjičen je trenutno nedostupan policiji, za njim je raspisana potraga, a policija kriminalističko istraživanje nastavlja i dalje i protiv osumnjičenog je podnesena kaznena prijava nadležnom državnom odvjetništvu. Općinsko državno odvjetništvo podnijelo je sucu istrage Županijskog suda u Dubrovniku prijedlog za određivanje istražnog zatvora, no sudac je taj prijedlog odbio. DORH se na to žalio, no žalba je i ovaj put odbijena. Poduzetnik Grubišić priveden je ponovno 27. listopada. Dakle, jučer je na području Dubrovnika uhićen muškarac u dobi od 57 godina koji se sumnjiči za više kaznenih djela i iznude i lihvarskih ugovora koje je počinio na štetu dva hrvatska državljana i jednog slovenskog državljanina koji ima prebivalište na području Hrvatske. Jednog je oštetio za iznos od 5 milijuna kuna, drugog za iznos od 307 tisuća kuna i dakle trećeg za iznos od 147 tisuća kuna. Istog dana sucu je ponovno podnesen prijedlog za određivanje istražnog zatvora, što je sudac još jednom odbio. Sudac istrage je donio odluku da ne prihvati prijedlog Općinskog državnog odvjetništva u Dubrovniku, koji su predlagali određivanje istražnog zatvora i zakon s procjenom opasnosti od ponavljanja kaznenog djela. Državni sudac istrage je smatrao taj prijedlog neosnovanim, odbio ga je i donio rješenje da se isti puti na slobodu. Protiv tog rješenja državno odvjetništvo u Dubrovniku ima pravo žalbe u roku 24 sata i tome će odlučivati iznad raspravno vijeće Županijskog suda u Dubrovniku. DORH je na navedenu odluku ponovno uložio žalbu. O tome hoće li se ova posljednja žalba uvažiti, još nije odlučeno.